Posni pirinač na vodi, sa lepinjicama od krompira i spanaća sastojci za pirinač, 1 čaša, 180 g pirinča dugog zrna, 2 čaše hladne vode, 1 mala kašičica limunovog soka, 120 g šargarepe, 1, 2 manje vezice peršuna, 3-4 struka sveže mirođije, 150 g mariniranih šampinjona, 1 dva kašičice belog luka, u prahu jedan, dva kašičice belog luka, u prahu jedan kašičica mlevenog bibera, dva kašičice suvog biljnog začina za lepinjice, 400 g očišćenog krompira, 100 g očišćenog spanaća, 80 g prezli, 1 kašičica mlevenog bibera, 2 kašičice suvog biljnog začina, 1 kašičica sušenog origana, po potrebi susam priprema pirinač. Pirinač isprati u nekoliko voda. Sve dok voda ne ostane bistra i procediti ga. Zatim pirinač staviti u odgovarajuću posudu, preliti ga hladnom vodom, dodati jednu kašičicu suvog začina, kašičicu limunovog soka i ostaviti da provri. Kada voda provri, smanjiti temperaturu samo da voda polako vri, poklopiti posudu i kuvati pirinač dok ne omekša, oko 18 minuta. Kada pirinač omekša, bez obzira i ako ostane malo vode, skloniti posudu sa vatre i ostaviti pirinač na stranu dok se spreme ostali sastojci. Šargarepu očistiti, obariti i kada se prohladi iseći je na kockice. Pirinač, prohlađen, prebaciti u odgovarajuću posudu, dodaj iseckanu šargarepu, citno iseckani peršun i mirođiju, beli luk u prahu alevu papriku, mleveni biber, kašičicu suvog biljnog začina i sve kašikom promešati. Ubaciti sitno iseckane šampinjone, još jedan put promešati i probati da li treba dodati još šta od začina. Lepinjice, krompir isjeckati na kockice i skuvati u slanoj vodi. Skuvati i spanać, spanać stavljamo sa celim listovima, pa kada se obari iseckati ga. Skuvani krompir procediti. Dodati mu skuvani, dobro isceđen spanać i štapnim blenderom sve dobro sjediniti. Posuti sa biberom, suvim biljnim začinom i origanom pa promešati. Na kraju dodati i prezle i još jedanput sve dobro sjediniti. su prekriti providnom folijom i ostaviti da se potpuno ohladi, pa staviti pola sata u frižider. Žernu uključiti da se zagreje na 200 stepeni. Odgovarajući pleh u kome ćemo peći lepinjice prekriti pek papirom. Izvaditi smesu sa krompirom i spanaćem iz frižidera. Ovlažiti vodom ruke pa zahvatati popunu malu kašičicu smese, Glanovima oblikovati loptice pa ih malo pritisnuti da dobiju oblik lepinjica. Svaku lepinicu obilno uvaljati u susam i ređati ih u pleh preko pek papira. Pecite ih oko 15 minuta. Pre upotrebe lepinjice ostaviti da se potpuno ohlade. Za najnovije recepte kliknite zvon, like i subscribe.